Kamin je jedan od elemenata koji u svaki interijer unosi osjećaj ugode i luksuza, a osobito u božićno vrijeme. Danas ćemo vam pokazati kako ga napraviti. Pripremila sam jedan božićni projekt. Pokazat ću vam kako izraditi okvir kamina, a vi ga onda možete ukrasiti kako god želite. Za izradu kamina koristit ćemo drvene daske i ukrasne letvice. Izradu kamina započet ću sa montažom bočnih stranica, a nakon toga ću montirati gornju, donju i središnju ploču. Izbušit ćemo skrivene rupe, a stranice dodatno učvrstiti ljepilom. Prije nego postavim gornju i donju ploču, odredit ću širinu. Nakon što sam sastavila bočne strane kamina, dodat ću gornju i donju ploču, a nakon toga ćemo staviti i ukrasne letvice. Ukrasne letvice izrezat ćemo na mjeru, nakon čega ćemo ih postaviti oko bočnih strana i ispod gornje ploče. Naš ukrasni kamin uskoro je gotov. Još nam samo preostaje ispuniti spojeve kitom za drvo i obojiti ga. Mi smo se odlučili za nježnu bež nijansu, a vi ga možete prilagoditi svojem interijeru. Za potpuni dojam kamin je potrebno ukrasiti, nakon čega nam preostaje uživati u božićnom ugođaju.